To su zajednički poremećaj i želuca. Želudec je odgovoran za tri različite funkcije u tijelu. Uzima i pohranjuje hranu koju progutamo, pomiješa želučanim kiselinama kako bi pomogla u probavnom procesu, a zatim smjesu ispusti do tankog crijeva. Uobičajeni poremećaj i želuca mogu proizlaziti iz raznih stvari koje mogu varirati od blage do teške nelagode u gastrointestinalnom traktu. Budući da se poremećaji nalaze u ovom području, većina simptoma uključuje mučninu, povraćanje, grčeve i proljev. Kada zauzeti rasporedi rada i stresne situacije u životu ometaju uravnoteženu prehranu i tijelo vježbu, na želudac često plaća cijenu. Blagi poremećaj želuca uključuju žgaravicu i probavne smetnje. Ovi se problemi mogu smiriti lijekovima bez recepta i određenim promjenama u načinu života koji uključuju hranjivu prehranu u manjim porcijama, redovito vježbanje i održavanje zdrave tjelesne težine. Prekomjerna tjelesna težina ili prejedanje dodaje pritisak na želudac, gurajući hranu natrag u jednjak, uzrokujući boli probleme povezane žigaravicom i probavom. Ako se hrana stalno gurne na tragu jednjak i želuca, to slabi mišić ezofagalnog sfinktera. Bolest gastroezofagalnog refluksa, gastroezofagalna refluksna bolest, koja se često naziva refluks kiseline, može se razviti kada je mišić jednjaka sfinktera oslabljen i ne radi ispravno. Simptomi osobe koje boluje od gastroezofagealne refluksne bolesti može uključivati osjećaj pečenja u prsima i grlu, bolove u predjelu grudno koša i ponekad ispiranje kiseline. Lijekovi na recept mogu pomoći nekome koji pate od refluksa kiseline tako da mogu živjeti normalan život. Dumping sindrom se događa kada osoba ima operaciju za zaobići želudac kako bi izgubila težinu. Ovaj postupak prebrzo odlaže nesvarenu hranu u tanko crijevo. Abdominalni grčevi i mučnina su obično rezultat ovog procesa. Gastritis je stanje u želucu gdje se upala želudac. To se događa iz iste bakterije koja uzrokuje čireve u želucu, ali također može biti uzrokovana ozljedom želuca ili dosljednim uzimanjem lijekova protiv bolova. Uobičajeni simptomi za ovaj poremećaj želuca uključuju nadutost, podrigivanje, mučninu i goruću bol u gornjem dijelu trbuha. Peptički ulku se razvija na unutarnjem dijelu želuca. Ove otvorene ranice uzrokuju bolove u trbuhu i ne uzrokuju ih samo stres i loše prehrambene navike, nego mogu biti uzrokovane različitim lijekovima ili bakterijskom infekcijom čir koji se ne liječi i može na kraju dovesti do krvarenja čira koji može završiti fatalno. Liječnik mora diagnosticirati i liječiti ulkus. Većina uobičajenih poremećaja želuca koji utječu na naše tijelo može se promijeniti uz odgovarajuće promjene načina života koje uključuju dijetu i vježbanje. Kada te promjene ne pomognu ublažiti nelagodu uzrokovanu tim poremećajima želuca, Potrebno je posjetiti liječnika za liječničku pomoć. Liječnik će moći diagnosticirati problem i učinkovito ga liječiti.